borit ćemo se na sudu. Mi se nadamo samo da će ovo suđenje brzo završiti, kao što sam ovdje rekao, da ne bude opet 10 godina pa da me oslobode. Dakle, ja želim brzo suđenje, pošteno suđenje, jer sad smo utvrdili, dakle, niti jednog jedinog dokaza u ovoj lažiranoj, mi ne znam kako da nazovem, optužnici nema. Ne, dokazi su pokazali da nije montirano. Dakle, to je najvažnije. Nikolina Zavišić ima više detalja. Do prije dvije godine Dragan Kovačević je bio izrazito moćna osoba u Hrvatskoj. Direktor Janafa, tvrtke u većinskom državnom vlasništvu koja upravlja naftovodima i terminalima, postao je po političkoj liniji. Imao je plaću veću od premijerove, a kako je upravljao tvrtkom koja ostvaruje ogromnu dobit, imao je i pravo na godišnje bonuse. U njegov privatni klub u Slomenskoj ulici u Zagrebu navraćali su političari, članovi vlade, pa čak i predsjednik Milanović. Za vrijeme epidemije COVID-19, dok su drugi ugostiteljski objekti u Hrvatskoj bili zatvoreni, u Kovačevićevom klubu moglo se naručiti piće, a računi se nisu izdavali. S druge strane, Dragan Kovačević u svojoj imovinskoj kartici nije prijavio ušteđevinu, samo kredite i 3 stana. Ipak, USKOK mu je blokirao 8 stanova. Suprugin stan koji nije prijavio u imovinskoj kartici, te stanove koji su glasili na njegove tvrtke. Prije uhićenja pokušao je uništiti svoje mobitele tako što ih je bacio u Savu, no istražitelji su ih pronašli. Također, pronašli su i 1 milijun eura u njegovom automobilu koji je bio parkiran u garaži vile njegovog poznanika. Za taj novac USKOK tvrdi da je mito. Naime, optužnica koju je podigao USKOK u 7. mjesecu prošle godine tereti Kovačevića i još 6 osoba, između ostalog za primanje i davanje mita i nezakonito pogodovanje. USKOK tereti poduzetnika Krešu Peteka da je Kovačeviću i njegovim suradnicima dao 1 milijun eura kako bi njegova tvrtka dobila poslove s Janafom vrijedne 8,5 milijuna eura. Poduzimali su sve potrebne radnje kako bi u postupcima nabave osigurali Petekovoj tvrtki dobivanje onih poslova za koje je bio zainteresiran, piše u optužnici. USKOK traži oduzimanje protupravno stečene imovinske koristi. Iz uprave Janafa poručuju da je pregledom svega 3% ugovora koji su potpisani, odnosno sklopljeni za vrijeme mandata Dragana Kovačevića, utvrđena šteta od 8 milijuna eura za tu tvrtku. Kovačevićeva odvjetnica Jelena Batarelo optužnicu naziva lažnom, izmišljenom i naručenom, te uspoređuje s lošim krimi romanom. Obrana je pokušala srušiti optužnicu. Zatražila je da se iz spisa izdvoje tajno snimljeni razgovori okrivljenika. Tvrdili su da se radi o nezakonitim dokazima, no Visoki kazneni sud odbio je njihovu žalbu. Time su stvorene pretpostavke da optužno vijeće Zagrebačkog županijskog suda potvrdi USKOK-ovu optužnicu. Sad se još samo čeka datum početka suđenja.